Dobrodošli u školu turskog jezika. Najbrži, najlakši i najzabavniji način za učenje turskog jezika. U prošloj lekciji naučili smo kako se predstaviti na turskom jeziku, a u ovoj ćemo naučiti na koji način možemo iskazati lijepe manire i zahvaliti se. Hazır mısınız? Jeste li spremni? Hadi başlayalım o zaman. Onda počnimo. Postoji nekoliko načina da se zahvalimo, pa počnemo s najlakšim. Dovoljna nam je jedna riječ. Teşekkürler. Te-še-kür-ler. Teşekkürler znači hvala. Još jedan neformalan način da se zahvalimo je riječju sağ ol. Sağ ol. Kada želimo reći hvala vam, upotrijebit ćemo izraz teşekkür ederim. Teşekkür ederim. U prošloj lekciji spomenuli smo da postoji razlika između formalnog i neformalnog izražavanja u turskom jeziku. Želite li biti formalni? Upotrijebit ćemo sljedeći izraz. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Razlomimo sada ovu frazu. Teşekkür ederim znači zahvaljujem vam se. A vjerovatno se sjećate riječi çok od prošlog puta, što znači mnogo. Kada je dodamo frazi teşekkür ederim, dobijemo çok teşekkür ederim. Kako da odgovorimo kada nam se neko zahvali? Jednostavno je. Postoje dva osnovna izraza. Prvi je bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil doslovno znači nema na čemu. Dakle, govorimo da nema razloga za zahvalu. Drugi način kako odgovoriti je izraz sorun değil. Sorun değil. I znači nema problema. Ali izraz je postao uobičajen i ljubazan način kako odgovoriti na nečiju zahvalu. Kada vam neko kaže teşekkürler, jednostavno odgovorite sa bir şey değil ili sorun değil. Sada je vrijeme za par savjeta. Ako niste sigurni da li se zahvaliti sa teşekkürler ili çok teşekkür ederim, jednostavnost je uvijek najsigurnija opcija. Ne morate brinuti o formalnim ili neformalnim situacijama. Teşekkürler možete reći bilo kome, bilo kada i bilo gdje. Znate li što znači hoşça kal? Naredni put naučit ćemo ovaj i druge pozdrave na turskom jeziku. Do sljedeće lekcije, pozdrav!